U mjesecu kada se obilježava obljetnica obnove starog mostarskog bisera, čuju se samo žubor Neretve i priča lokalnih stanovnika, razgovora na stranim jezicima i tisuće koraka turista na koje je stari most navikao, ovih dana nema. Nekada smo navikli da je teško proći kroz Kunđiluk koliko je turista, međutim, evo, kao što vidite, to je danas sasvim jedna druga slika. Korona je i takako utjecala ne samo na turizam, nego na sve djelatnosti. Velike gubitke za koje se nisu mogli pripremiti osjetili su turistički djelatnici koji kažu kako već odavno ništa nije u njihovim rukama. Mislim da ovi ljudi ovdje koji su uložili sve i sve, da ne vjerujem da će svi ostati teško. Pomoć nikakva. Iako su očekivanja od ljetne sezone najprije bila velika, a potom je došlo do razočarenja, ipak postoji malo optimizma. Bio je period kad se dosta otkazivalo tih bookinga, pa bio je jedan dio gostiju je držao otvoreno, pa vidi, pa sad se javljaju ti gosti da bi ipak mogli doći. U danima kada postoji mnogo zabrana i ograničenja, Krešić poziva građane Bosne i Hercegovine da iskoriste priliku posjetiti ljepote Hercegovine. Evo, od Neuma, od tog kupališnog turizma, pa preko svih ovih naših općinskih središta gdje imamo puno toga za pokazati kad je u pitanju kulturno-povijesni spomenici, kad su u pitanju i druge vrste turizma, od planinskog, biciklističkog. Dok se turistički djelatnici nastoje izboriti s gubicima na najbolji način, ne znajući kada stižu bolja vremena, građani kažu kako mostarski simbol od kako je obnovljen nikada nije bio prazan i tih kao sada. A uskoro se obilježava 16. obljetnica obnove staroga mosta i 15. obljetnica upisa Mostara na UNESCO-vu listu. Tim povodom bit će upriličena i glazbena razglednica večeras ispred Hrvatskog doma Herceg Stjepan Kosača od 21 sat, na kojoj je radilo više od 30 umjetnika iz svijeta glazbe i filma. Organizatori poručuju kako su upravo tom razglednicom htjeli poslati poruke prijateljstva i nade svim prijateljima grada Mostara, ali i onima koji bi u ovim trenucima htjeli posjetiti grad na Neretvi, ali zbog koronavirusa nisu mogućnosti. Monika Ćubela Savić, BHT1, Mostar.